Pozdrav svima. Što kuhate? Vjerujem da je vama, kao i meni, prvo vječito pitanje svakog dana. Današnje tmurno i prohladno jutro podsjetilo me na jelo koje već dugo vrijeme nisam pripremala. Moja istarska kalendraka ili gulaš je jednostavno i ukusno jelo koje ćete pripremiti u svega 20 minuta. Godinama ga pripremamo u mojoj obitelji i uvijek ga svi s istim guštom jedemo. Dakle, na maslinom ulju popršite sitno sjeckani luk da požuti. Nakon toga dodate meso koje ste isjekli na trakice, promiješate i opet popržite. Dodate smrznuti grašak s mrkvicom, oguljeni i narezani krumpir na kockice, dvije preostale rajčice koje sam imala u vrtu, to sam isto iskoristila, jednu kocku vegete i popržite ponovno. Nakon toga dodate vruću vodu, toliko te vode da pokrije povrće. Ja više od 30 godina jelo pripremam isključivo u AMC posudi. Nije to nikakva reklama, nego moje čvrsto uvjerenje da su AMC posude nezamjenjive i da se investicija u njih uvijek isplati. Ovaj moj ekspres lonac, kojih već imam jedno 20 godina, je glavni u pripremi svakog mog jela. I javno sam reći, a to i moj suprug isto podržava, da nam je AMC posuđe bila najbolja bračna investicija. Kuham dakle na laganoj vatri oko 15 minuta, nakon čega otvorim poklopac i kuham još jedno 5-10 minuta na najjačoj vatri, dok ne dobijem gustu smjesu, evo kao što vidite na videu. Ako ne upotrebljavate lonac, jelo kuhajte kao i obično, samo će vam priprema duže trajati. I to bi bilo to. Uživajte u mojoj istarskoj kalendraki. Dobar tek!